Točno 6 godina na istom mjestu počeli smo hrabru borbu za boljitak Slavonije i Baranje, predvođeni Branimirom Glavašem, kazali su HDSSB-u. Najzanimljiviji trenuci iz šestogodišnje povijesti prikazani su u kratkom retrospektivnom filmu od raskola s HDZ-om, osnivanja udruge, progona članova te utemeljitelja Branimira Glavaša sve do današnjih dana. Na dan neovisnosti Hrvatske i rođendan svoje udruge, HDSSB-ovci su naglasili kako današnje stanje u Hrvatskoj pokazuje da su imali pravo i da ni aktualna vlast ni oporba nemaju znanja i sposobnosti izvući zemlju iz krize. Nedostaje im vizije, nemaju strategije razvoja gospodarstva, poljoprivrede, turizma, energetike. Ni desni ni lijevi nemaju rješenja za probleme u mirovinskom i zdravstvenom sustavu, kaže predsjednik HDSSB-a. U takvim okolnostima hrvatski građani prisiljeni su svakodnevno slušati, gledati kukurikanje ljevice pod pomognutost Pančaka i narcisoidnu samohvalu hoćajnika još jedan mandat za ponovno osvajanje vlasti. Ali niko može vjerovati u predizbornu priču SDP-a i kukuriku koalicije, čiji glavni ekonomski strateg ne želi javnosti objasniti na koji način misle provesti svoj program. S njegovim obrazloženjem da bi to bilo, zamislite, političko samoubojstvo i imalo za posljedicu gubitak izbora. Što reći o arogantnom, bahatom i narcisoidnom nastupu, ili bolje rečeno nastupima gospodina Milanovića, koji nije imao hrabrosti i odlučnosti složiti vladu 2007. godine, koji je u oporbi pasivno promatrao HDZ-ove promašaje i politiku koja vodi u ponor, koji nije imao snage i odlučnosti prekinuti agoniju HDZ-ove vlasti nakon odlaska Sanadera 2009. godine. No nije Šišljagić ostao dužan i vladajućoj koaliciji predvođenoj HDZ-om. Gospodarstvo je uništeno, 300.000 ljudi bez posla, 70.000 ih radi, a ne prima plaću. Država je prezadužena i na rubu bankrota, financijski skandali posvuda, a međunarodna zajednica je nepravomoćno presudila da je Hrvatska nastala na zločinu. Afere i crni fondovi, krađe, ministri na sudu i zatvorima. To je rezultat HDZ-ove 8-godišnje vlasti sa partnerima iz HSS-a, SDSS-a i donedavno HSLS-a, kazao je Šišljagić. Kakav to program može ponuditi stranka čiji su članovi 8 godina s pozicije vlasti haračili Hrvatskom, upitao je Šišljagić. Omogućili korupciju i lopovluk, doveli Hrvatsku do bankrota i sada odjednom imaju rješenje za sve probleme. Je li to uvjerljivo? Je li to vjerodostojno? Bivši i sadašnji ministri pod istragom, na sudu i pred zatvorom, brojni dužnosnici na čelu s bivšim premijerom u zatvoru, to je slika i prilika stranke crnih fondova koja ima fikciju da jedino ona i samo ona treba bez obzira na cijenu uvesti Hrvatsku u Europsku uniju. I lijevi i desni kažu u programima kako neće dirati plaće, prava radnika i branitelja, mirovine, da neće smanjivati socijalna prava, da se neće više zaduživati, ništa prodavati, da će pokrenuti gospodarstvo. Ukratko, da će nam nakon 4. prosinca poteći med i mlijeko, kazao je Šišljagić. No nitko ne kaže kako. HDSSB na predstojeće izbore izlazi samostalno sa jasnim zahtjevima, kaže Šišljagić. Novi teritorijalni preustroj Hrvatske na 5 regija, u kojem će 5 istočnohrvatskih županija činiti Slavonsko-baranjsku regiju sa povećanim ovlastima. Traže i radikalnu promjenu poreznog sustava, kojem je, kažu, cilj značajno financijsko jačanje lokalne i regionalne samouprave. Najmanje 30% javnih financija i poreza moraju ostati na lokalnoj, odnosno regionalnoj razini, uključujući naravno promjene raspodjele i u porezu na dobit, koji mora biti zajednički porez, i promjene u smislu raspodjele poreza na dohodak, i PDV isto tako mora postati zajednički porez, a porez na promet nekretnina treba biti isključivo lokalni porez. Na vrijeme ćemo predstaviti program za Slavoniju i Baranju i cijelu Hrvatsku. Predstavit ćemo ga dio po dio. Njegov temelj je gospodarstvo, a u političkom smislu regionalizacija, kaže Šišljagić. Nije pitanje da li će HDSSB nakon izbora dati nekom potporu. Po tome ne želim uopće razgovarati. Ja želim razgovarati samo na programskim osnovama i želim vidjeti tko će HDSSB-u dati potporu za naš program. Pa dosta je bilo magle. Ne da!